Na ovogodišnjoj proslavi sloma fašističkog desanta na Drvar okupio se veliki broj boračkih organizacija iz svih krajeva bivše Jugoslavije. Sretan sam što još u ovim poznijim godinama mogu da dođem i da se obilježe godišnjice ove naše iz Narodne revolucije. U sjećanju malog broja preživjeli sudionika desanta svaki sat, svaka minuta živi su kao i prije 66 godina. Vodile su se teške bitke, stradao veliki broj civila, ali i neprijateljskih vojnika. Koliko je i Njemaca stradalo u Drvaru, najbolje govori njihova evidencija da je 900 spušteno u Drvar, a ostalo je živi samo 110. Šabana Šukala, iako je bez noge, ništa nije spriječilo da se popne do Titove pećine. Ja sam Titov pionir, i omladinac, i bio, i ostario kao tako. I on, kao i Muhamed Dupovac, prvi put su u Drvaru i dolazit će, ako ih zdravlje posluži, svake godine. Pitamo, ima li u Bosni i Hercegovini i danas fašizma? Imamo, nažalost, imamo. Prošli smo veliki put, vidimo puste krajeve. Nije to samo od sebe pusto. Ljudi se ne vraćaju. Nekom ne odgovara da se vraćaju. Muhamed je sa još 50 sugrađana u Drvar doputovao organizirano, a protiv fašizma bori se na način da se isključuje iz svega što mu nalikuje. Druži se s ljudima koji razmišljaju poput njega i na mlađe generacije nastoji prenijeti ono lijepo iz života prije posljednjeg rata i sadašnje grube zbilje.